od sobe do sobe družimo se s Amirom Kazićem Leom. Provjerili smo što se promijenilo kod Lu Jakelića od prošlog proljeća i potpisivanja ekskluzivnog izvođačkog ugovora s Croatia Recordsom. Sportske igre u Dalibor Petko Show. Amir Kazić Leo svoje dane provodi u malom mjestu u Istri, Brtonigli. Tamo je na gitari snimio izvedbe svoje tri pjesme, Prokleta ljubav, Ti me ostavljaš i Reci nešto, al ne šuti više. Reci nešto, al ne šuti više. Leove sobne izvedbe postale su dio arhive projekta Od sobe do sobe, započetim s ciljem širenja dobrih vibracija u vrijeme epidemije koronavirusa. Proljeće 2019. godine mladoj kantautorici Lu Jakelić donijelo je diskografski ugovor, a jesenju je obilježilo objavljivanje hvaljenog i od publike i od kritike debitantskog albuma Sve o čemu sam šutjela. Provjerili smo s Lu po čemu će ona pamtiti proteklih godinu dana. Prije godinu dana, što se čini zapravo i kao da je prošlo puno duže, s obzirom na to koliko sam se promijenila i koliko sam napredovala u svom glazbenom radu, i nekako sam malo starija. Što je obilježilo sad već moju proteklu godinu je definitivno izlazak mog autorskog albuma, promocija istog, isto tako neke poslovne prilike koje se tiču moje druge ljubavi, druge struke, a to je televizijsko voditeljstvo, ali nešto što je definitivno ostavilo trag i znak je, hvala Bogu, moja autorska glazba, što naravno prepoznala i Croatia Records i moji pratitelji, stari i novi, tako da prošlu godinu ću pamtiti po svojoj glazbi. I to je najljepše što mogu reći. Među 12 pjesama okupljenih na albumu našli su se i poznati singlovi poput Možda, Domine i naslovne Sve o čemu sam šutjela. Globalna epidemija koronavirusa zaustavila je Luinu planiranu koncertnu promociju albuma, no nije spriječila u učenju novih stvari. U izolaciji sam naučila nekoliko novih akorda na gitari, što je izniman uspjeh jer sam jako ljena što se tiče vježbanja gitare. Naučila sam nekoliko novih recepata, zato što konstantno jedemo od dosade. I naučila sam kako se pravilno odmoriti, a da ne budem ljena. Tako da gledam pozitivno na ovu izolaciju i koliko god čekam povratak u normalu, isto tako donijela je neke stvarno lijepe i vrijedne stvari za naučiti. Plan za dalje je definitivno vratiti se malo po malo, korak po korak u nekakvu novu normalu. Što se tiče moje glazbe, nastavak promocije prvog albuma, bilo fizički koncertima ili preko interneta nekakvim aktivnostima. Ja već radim na novim pjesmama, tako da ja sam već možda korak 2-3 dalje. I onako, vidjeti kako će to sve dalje ići u novom svijetu. Nadam se boljem. Jedna do druge ruše se, tvoja ruka pokreće sve. Epidemiološke mjere lagano popuštaju, a Luna mi je otkrila čemu se najviše veseli u Nadamo se svi bliže budućnosti. Ja se nadam da je prvo što ću napraviti je popiti kavu sa svojim prijateljima i sa svojim producentom, da ću ući u studio nakon 2 mjeseca kao yes, idemo raditi dalje, i to je to. Male, a najvažnije stvari u životu, i tome se jako veselim. No za sada su restriktivne mjere još tu, pa Lu praznik rada uz nezaobilazni roštilj provodi u svom dvorištu. Što znači da ću se fino najest, zapjevat neku pjesmu, vrlo vjerojatno će neko pustiti pjesmu s mog albuma pa će meni biti neugodno i onda ću reći nemojte, ali će mi i dalje biti drago i smijat ću se, i to je to. Pozdrav gledateljima CMC televizije, hvala što podupirete i dalje moju autorsku glazbu, a onda i glazbu drugih umjetnika u Hrvatskoj. Vidimo se jako brzo, ja se nadam, nakon što se sve malo smiri na nekom koncertu, a sad hoće li to izgledati kao do sad ili će biti neki novi interaktivan način koncerta, to nam je tek za vidjeti. Bok od luh! Mate Bulić, Pero Galić, Mija Negovetić, Sanja Ilić, Žaža i Dominik Lučić, Slavonija Band, Dino Petrić i, pazite ovo, Tai Chi. Svi vas oni čekaju ove nedjelje na CMC-u.
Mjesto radnje i ove nedjelje bit će petkov dnevni boravak koji će se samo za ovu prigodu pretvoriti u pravo igralište. Naši su izazovi već prešli u novi nivo, možemo to tako reći. Samo ću najaviti da ćemo igrati neke igrice ovog tjedna, što kompjuterski, što recimo, ne znam, okršaj ruka na ruku, prevladavat će sportski duh i u tom znaku će biti ova emisija. Toliko. Sve to i više od toga čeka vas i ove nedjelje u već poznatom terminu. Kako ide ona? Show must go on! Tako i mi, kućni studio, 15 sati nedjelja. CMC, vidimo se.